Čučur je Dankovec, Medvedski breg, Miroševec, Markuševec. To su naselja u Zagrebu u kojem žive naši sugrađani koji 3 godine nakon potresa ne žive u svojim domovima. Dakle, ako se podsjetimo danas, prije 3 godine, u doba pandemije, Zagreb je zadesio veliki potres, panika, ljudi su ostali bez svojih domova i tada oni su se svi nadali da će dobiti pomoć. Danas, 3 godine nakon toga, još uvijek ne mogu živjeti u svojim kućama. Neki su se odselili, neće se vratiti, neki su umrli, svi su narušenog i fizičkog i mentalnog zdravlja. Dakle, kad razgovaramo s njima, oni se osjećaju napušteni. Sada, nakon 3 godine, je shvaćeno da administrativni procesi ne rade, pa se donosi novi zakon, ubrzava se, sredstva postoje, no međutim, organizacija obnove nikako nije valjala za te ljude. Ja sad danas prvenstveno govorim o obiteljskim kućama i kućama koje treba obnoviti. Država nije pružila ono što treba našim građanima. Sada se dobiva novac avansno, jer u 6. mjesecu ističe rok do kad možemo povući novac. No međutim, susreću se s drugim problemom. Nema tko odraditi toj obnove. Velike građevinske firme nisu zainteresirane za 1-2 kuće da obnove u Markuševcu ili negdje u okolici. Dakle, ljudima osim novaca sada treba velika logistička podrška i pomoć da bi mogli iskoristiti novac i obnoviti svoje domove. Branko je napomenuo, i to je u ovom trenutku bitno. Nakon 3 godine napokon smo dobili odgovarajući zakonodavni okvir. Nažalost, puno je vremena izgubljeno. Od 2021. listopada mjeseca, kada su donijete predzadnje izmjene, do ovih zadnjih godinu i pol smo ukazivali na ključne probleme. Od toga da obnova nije pod jednim krovom, do ove priče oko avansnog isplaćivanja za samo obnovu. 3 godine su prošle, ali neke stvari su se ipak počele micati sa mrtve točke. Međutim, ostaje kritičan problem. A kritičan problem su stanovi. Zgrade i kuće u kojima žive ljudi. I zato i danas, i s ovog mjesta, moramo ukazati da taj dio ne funkcionira i zahtijevati od vlade da se i ovdje pomakne sa mrtve točke i pruži onu ruku potpore, onu ruku pomoći koju ljudi očekuju. Zato što samo novac je važan korak, ali nije i jedin. Ako prođete Banijom, ali i brojnim dijelovima Zagreba koji su stradali u potresu, vidjet ćete brojne ljude koji naprosto trebaju tu ruku potpore, pomoći i u ishođenju sve one papirologije koja je još uvijek potrebna, pa i u pronalaženju i kontroli onih koji će te radove izvoditi. Ljudi naprosto za to nemaju znanja.